Hoćete li revidirati vatikanske ugovore ako dođete na vlast? Revizija vatikanskih ugovora je u njima predviđena. Neke stvari koje su unutra navedene nakon 25 godina, a bio bi red barem da prođemo i pogledamo što tu neštima i što možemo popraviti. Mislim da je to nužno. Gotovo ne, rekao sam 25 godina. Da. Bliže smo 30. Piš, 30. Bliže smo 30. Znači potaknut ćete reviziju vatikanskih ugovora. Piše unutra, piše unutra da to svaka strana može zahtijevati kada se izmjene okolnosti, je sam protek vremena od 30 godina je izmijenio okolnosti jako bitno. Hoćete li potaknuti i da Da, da, da. da, da.